Nogometaši Zvonimira iz Donje Vrbe imali su daleko bolji prvi dio sezone u kojem su osvojili 21 bod, a u nastavku samo 8. Razlog je taj što je cijeli drugi dio sezone zbog ozljede propustio njihov najbolji igrač Filip Marinović, koji je sa 6 golova i drugi najbolji klubski strijelac, a igrao je samo jesensku dionicu. Uz njega cijelo prvenstvo iz istog razloga propustio je i Alojz Tolić, dok je Franjo Marić morao na golu braniti, ali ozlijeđen. Stoga je u cijelom prvenstvu zabilježeno 9 pobjeda, 2 neodlučene i 15 poraza, od kojih je 7 bilo s minimalnim rezultatom. Igrali smo, ne možemo reći, gledajte, vi kad se takmičite, uvijek idete na, krećemo na godinu, idemo na prvo mjesto. Da smo imali priliku ući, mi bi ušli. Međutim, kad su nam se ozlijedila ta 4 igrača, u tom momentu je došlo do nekakvog preokreta i mi smo imali svoj cilj ostati u prvoj ligi, ne daj Bože da nam se desi da smo bili zadnji, da ispadnemo u drugu županijsku, što bi onda smatrali neuspjehom. A ovako ostali smo, svoj cilj smo nakon ozljeđa tih igrača zadržali i smatramo da nam je sezona bila uspješna. Momčad Zvonimira u prošlogodišnjem prvenstvu je na domaćem terenu osvojila 25 bodova, a samo 4 u gostima. Pobjede iz Donje Vrbe odnijele su ekipe iz Bukovlja, Starog Slatnika, Sibinja i Nove Kapele, dok je bod osvojila Batrina. U gostima je zato Zvonimir slavio baš u Batrini, dok je bod osvojen u Bukovlju. Najviše nastupa imaju Josip Katalinić i Filip Jurić, dok je Mario Bačić s 12 golova najbolji klubski strijelac. Katastrofa, smo otvorili sezonu, najviše, evo to moram odmah reći, evo ispred svih igrača, to kažem i to je sigurno, svi igrači stoji iza toga da smo najviše krivi mi, jer nismo trenirali, trener apsolutno ništa nije kriv, pripreme smo prošli, katastrofa, slabo smo trenirali i uz naše netreniranje, mi da smo sigurno dobro trenirali, sigurno bili među prvih 7 i išli u međužupanijsku, ovako 2 peha, netreniranje i ozljede su nas sigurno dokrajčile i nismo uspjeli, evo jedva smo izborili opstanak u prvoj županijskoj. Nakon završetka prošle sezone, klub Zvonimira odlučio je napustiti trener Darko Vrlić, dok je umjesto njega u Donju Vrbu došao Zoran Galetić. On je prošle nedjelje, 14. srpnja, odradio prvu prozivku i trening uoči početka nove sezone. Novom treneru Galetiću odazvao se 21 igrač, među kojima su povratnik u klub iz Rešetara Đuro Botica, te napadač Dalibor Jukić, koji je bio u Tomislavu iz Donjih Andrijevaca. Ovog ljeta Zvonimir su napustili Vedran Jozić, Ivan Lović i Vedran Đula. Dugo u Rovi sam bio 2007. 2015. i sada u polusezonu 2018. Ja sam napokon Donje Vrbe, moj prvi angažman u Donje Vrbi i zahvaljujem onim klubima prije koji su mi davali šansu i renomirali me, a sad ćemo ovdje da se dokažemo, je moj novi klub, moja nova sredina i moj novi izazov. Ova nova liga je jedan i novi izazov, malo je nepoznanica. Ne poznamo ni mi njih, ni oni nas, ali sad je jedno isključivo na kondicijskoj spremi da podignemo se jedan drugi nivo, kondicijski nivo, a za pojačanje ćemo vidjeti dalje. U Zvonimiru iz Donje Vrbe svakako se nadaju puno boljoj novoj sezoni u prvoj županijskoj ligi, koja je ostala bez prvih 7 klubova iz prošlogodišnjeg prvenstva. Vidimo se među u sadašnjoj prvoj županijskoj, koja je jedinstvena u kojoj mi ulazimo, naš cilj je u samom vrhu prve županijske lige. Ja sam uvijek bio nekako zagovarao i smatrao sam da bi ipak jedna liga, to jest ta prva županijska, trebala biti jedinstvena. Evo, sad nam se dogodilo, a vidite, te reorganizacije koje su česte, sada je Nogometni savez odlučio da bi tu prvu županijsku ligu razdvojio na istok zapad. Imaju ljudi koji o tom odlučuju, pa mi ćemo se složiti sa svakom njihovom odlukom. Mislim da uz ove uvjete i ovaj kader igrača, kažem nešto što se dovede da bi mogli biti konkurentni, ali ne treba sad o tom govoriti. To je za prvo, znači, jedan proces od kondicijske spreme pa nadalje, pa da vidimo kako ćemo dalje. Teško je sad, ali naravno da svi će biti prvi i ja tako hoću, uvijek želim biti prvi. Ali dajem opet blagu prednost svojim ekipama s jednom tradicijom u već dužeg igranja u ovom rangu. Da će to biti kvalitetnije i bolje nego prošle godine, vidjet ćemo. Međutim, činjenica da mi moramo gledati sebe ovdje. Sebe, isključivo sebe, rad i prvenstveno rad i ništa više. Prvu pripremnu utakmicu nogometaši Zvonimira iz Donje Vrbe imat će sutra od 16:30 na memorijalu u Trnjanima, u kojima će im protivnik biti Selna.